se baš neće dobro vidjeti jer je mrak. A ko je ova ženska s repićem? To su prave pjesme. Kazati mu ljubav. Vi koji ste sudjelovali u Domovinskom ratu, a vi ostali koji ste njih pratili, bodrili, molili za njih, pokazali ste se kao bližnji onima, nama svima, koji danas uživamo radost i mir Hrvatske domovine, koje uživamo slobodu. No svjesni smo kako se u slobodi ne može sad... Da bi svatko od nas danas stajao slobodan. Ne, mi nismo običan narod. Mi rastemo na svetinji. Dajmo minutu ponosne hrvatske tišine za svakog čovjeka koji je dao život. Za mene, za tebe, za domovinu.